Pozdrav. Dva savjeta šta želim podijeliti sa vama. Vjerujem da će nekome to pomoći. Prvo i osnovno, nemojte se bojati griješiti. Sasvim normalni dio ako idete u neki proces da pogriješite. Nije to samo u vezi ako krenete na treningu ili u vezi prehrane, u privatnom životu, znači privatne stvari ili u poslovnom svijetu, sasvim normalno je raditi greške. Svaki put kad pogriješite, nešto naučite. To je iskustvo koje ne možete kupiti. Možete imati novca koliko god hoćete, ali iskustvo ne možete kupiti. Da bi se to moglo kupiti, to bi vrijedilo znati sami koliko. Znači, prvo, zapamtite, nemojte se bojati, idite prema vašem cilju, odredite si cilj, ako pogriješite, to vam je samo škola, iskustvo. Ako poznate osobu koja nije nikad pogriješila ili pogriješio i kaže kao nikad nije u životu ništa, maknite se s ovakve osobe. Znači, ta osoba ne može vam pomoći nikako u životu, gubite samo vrijeme. Znam da ih ima koji tvrde ja nikad u životu nisam pogriješila, to su osobe koje ne mogu vam pomoći. Ako trebate u neki proces, ako pričamo u fitnessu, o treniranju, o skidanju kilaže, o zdravi način prehrane ili da bude isto neki poslovni plan, imate nešto, trebate nešto učiniti, ćete ići kod osobe koja već je to učinila prije vas i pogriješila je, pala. Ona će vam reći nemoj to i to učiniti radi toga što ne funkcionira. Vi u startu znate, dobivate iskustvo koje nema cijene. Znate unaprijed šta možete, šta ne možete napraviti. Znači, iskustvo od drugih uzmite. Znači, bez straha morate past, kako bi se reklo. Svaki put šta padate, šta pogriješite, dobivate veliko iskustvo. Ja sam pogriješio jedno milijun puta i da nisam pogriješio ne bi bio tu gdje sam i ne bi znao sve ono što znam. Druga stvar isto jako bitna, nemojte imati prevelika očekivanja. Znači, banalni primjer, nemojte, ako imate, želite smršaviti, ne znam, 10 kila, ok, sad ću smršaviti 10 kila u mjesec dana. Nema nikakvih potrebe. Naravno da možete, ali nije to smisao. Nemojte se raditi prevelike očekivanja, što možda na samom početku ćete krenuti, čak i oni, bit ćete motivirani, osobe blizu vas će vas motivirati i dosta možda nešto sitno i ćete odustati. Ako u pitanju želite smršaviti, stavite si, ok, trebate izgubiti 10 kila, super. Prvi mjesec dana izgubite 2 kile. Kaže, 2 kile je malo, ne, ogromno je puno. Jer ti 10 kila već se borite možda 5, 6, 7 godina. Niste skinuli niti 100 grama, u mjesec dana skinite 2 kile, to vam je pola kile u tjedan dana. To je sasvim nešto, kako bi se reklo, preskočiš dvije večere, dva doručka, skinula si pola kile. Znači, nemojte si staviti neka velika očekivanja da se ne razočarate. Nemojte si staviti nešto baš ono bez veze, ali stavite si neka normalna očekivanja. Ako vaš cilj je tot u toliko mjeseci, uvijek si dajte neki luft. Idite prema cilju, naravno. Napravite si cilj, toliko si dajte si neki normalan vremenski rok da ne bude ni previše, ni premalo, ni previše, ali da možete ga održavati. To isto vrijedi. Ako krenete sa nekom zdravom prehranom, nemojte sada maknuti sve loše što jedete, se hranite. Nema nikakvog smisla, nećete izdržati. Jako, jako mali broj ljudi će sad odjednom baciti i slatko, i kekse, čokolade, kave, alkohol, ne znam, nezdravu bureke i sve ostale gluposti što sad ne nabrajam, pekarske proizvode. Nećete sve izbaciti, bacite jednu stvar. Znači, naviknite, ok, izbacit ću danas ovu i potrudit ću se da sljedeći 10, 15, 20 mjesec dana to neću jesti ili neću pit. Nakon toga, kad vidite prvi rezultat, super, ok, idemo tako dalje, idemo na drugu, treću. Znači, ništa ne morate raditi u dvije minute, u mjesec dana. Znači, svaki proces treba. To isto je, ako pričamo u poslovnom aspektu, niko od vas nije krenuo raditi u bilo kojoj firmi ili privatno ste nešto otvorili, pa u roku mjesec dana već ste došli do milijun eura ili ste zaradili ne znam koliko, ili ste imate već 10 zaposlenih ili ste došli od radnik do šefa u roku mjesec dana. Znači, sve treba vrijeme. Nemojte si staviti prevelika očekivanja kako ne bi se razočarali, ali opet stavite konkretne ciljeve. Nemojte staviti 20 kila u mjesec dana ako je u pitanju da morate smršajte, stavite nešto realno, 2 kile, super, 2 kile su mi sasvim ok. Imate 10-15 kila viška, možete. Morate, imate možda 5 kila viška, znači nemate previše, imate 5, želite oblikovati vaše tijelo, super, ajmo nešto malo posložiti prehranu, ajmo malo pojačati malo treninge, skinite centimetar na tjedan, 2 centimetra u mjesec dana, sasvim ok. Evo, to su dva savjeta koje nadam se da će vam pomoć. Napišite ako se slažete sa mnom, ako mislite da ima smisla ili ne.